3, 2, 1. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu našeg školskog podcasta. Danas smo imali čast ugostiti naše informatičarke koje su osvojile 3. mjesto na hakatonu koji se održavao na Sveučilištu Mostaru. Danas su s nama Leona Bem, Monika Terzić i Mihajla Čavar. Što vas inspiriralo da se počnete baviti informatikom? Dakle, kada je bila korona, kada su bili u pandemiji, imali smo dosta više slobodnog vremena nego inače i da interesiramo nas informatika još iz osnovne škole, a kada smo došli u srednju školu, susreli se sa praktičnom i teorijskom nastavom, to nam se sve činilo zanimljivo i odlučili smo malo dublje istražiti. Kako ste se pripremali za natjecanje i koliko vam je vremena? Pa pripremali smo se nešto više od mjesec dana, proveli smo prvo istraživanje koji su problemi u društvu trenutno prisutni, a nakon što smo zapravo osmislili ideju, proveli smo drugo istraživanje kako ideju provesti u djelo, to jest kako razviti aplikaciju. U redu. Koji vam je zadatak bio ovako najizazovniji, kako ste ga uspjeli riješiti? Dakle, najizazovniji zadatak bio je pronaći način kako zapravo provesti našu ideju u djelo, kako naći neki sustav koji bi mogli razviti backend naše aplikacije bez nekih većih poteškoća i toga. Što ste naučili kroz ovo iskustvo u samom gradivu informatike? Kako je teško povezivati ideje. Koliko smo vremena osmišljavali ideju da su na kraju shvatili da je najdežitilo dovesti u stvarnost. Kako vidite svoju budućnost? Hoćete li nastaviti školovanje ili karijeru u području informatike? Pa sve prije se planiramo baviti nekim zanimanjima koji imaju dodirne točke sa informatikom, ne baš čistu informatiku u ovom smislu kao što smo bili na natjecanju, ali sve nešto što ima veze sa tim različite zanimanja. I evo za kraj, koje biste savjet dali učenicima koji se žele početi baviti informatikom i žele sudjelovati na natjecanju? Nemojte se obeshrabiti, koliko god izgleda teško na kraju zadovoljstvo koje postignete kada ostvarite ideje napisano. U redu, cure, vama još jednom čestitamo i želimo vam svu sreću.